Dobro večer još jedanput za ove koji su nam se malo kasnije priključili. Moje ime je Balint Varga i ja ću večeras održati webinar za Skyway. Imamo i novih ljudi tako da ćemo odraditi imamo jednu novu prezentaciju. U planu nam je da napravimo jednu prezentaciju offline u Zagrebu i jednu u Novom Sadu i to bi volio u sljedećih 10-15 dana, tako da ćemo se dogovoriti da dođem da odradimo. Od novih informacija možete u novostima u Skyway Back Office-u uvijek jel čitati sve ono što se događa. bicikluje, tako da tamo uglavnom imate sve ono najvažnije, ali naravno uvijek u Facebook grupi možete uglavnom napravimo i prijevod na hrvatski. Danas sam rekao imamo novu prezentaciju, pa bih volio da vam predstavim malo sa nekim izmjenama ne morate se plašiti, ništa se bitno nije promijenilo. U marketing ostaje isti, poslovna mogućnost sve je isto. Jedino što nas veseli je da gotovo svaki tjedan čujemo neku novu informaciju, evo kao što ste sada mogli pročitati, grad Mogilev je naručio projektnu dokumentaciju i platio je i nadzor i projektiranje tako da za urbani za gradski prijevoz. Oni su inače već bili u Minsku. Predstavnici, ako se sjećate ili ako ne, pogledajte u vijestima u drugom mjesecu, su bili predstavnici, tamo su već dogovarali suradnju. Gradske vlasti su izglasale i evo sada su napravili narudžbu nemamo informaciju o kojem ko, koji iznos projekta se radi ali je bitno da su znači, odmah uplatili na Skyway račun sav novac potreban za projektiranje i za nadzor to će biti jedan gradski dio gdje će juni busevi se voziti, isto tako kao što ste vidjeli Odesa u Ukrajini, oni isto, ova, njima je već gotov projekat i kao što smo već spominjali, San Petersburg je gotov projekat i u gradu Adelaide, ova, onaj fakultet. A taj, taj, to će biti u Australiji samo kratko, koliko je meni poznato samo dionica od 500 metara ali će povezati jedan park i neki centar grada sa tim fakultetom i to će biti kao prvi pilot projekt. No da mi krenemo što je Skyway i zašto smo mi tu, zašto smo redovno na webinarima, zašto dobivamo informacije, zašto smo članovi Skyway Capitala? Zato što je to jedna odlična poslovna mogućnost za sve ljude bez obzira bavili se nekim marketingom ili ne jer je jedna odlična investicija Skyway je jedna nova generacija transporta koja je planirana, konstruirana, crtana, rađena, pripremljena gotovo 40 godina. Dakle, nije to neka MLM kompanija koja je nastala prekvičer pa sada od Početnih paketa, želi nešto napraviti. Dakle, prije nego što se i došlo na ideju da krenu sa mrežom raditi, oni su već više desetina miliona dolara investirali u Skyway. Evo baš se sada pojavio jedan investitor koji je gotovo 2 miliona dolara investirao prije 16 godina. Evo danas sam pročitao podatak tako da je sada pokazao ponovo velik interes jer je vidio da je Skyway od onda izuzetno napredovao i sada su ga ugostili ovi dana jučer prekičer u e, ekotehnoparku u Minsku. Tako da je Skyway e, napravio već neke korake naprijed. E, oni imaju ideju da naprave jedan novi transportni sistem koji će povezivati gradove, države, znači u čitavom svijetu je moguće graditi. I jako mnogo novaca, energije su investirali, međutim vlade ih nisu baš sve podržale, osim Bjelorusije koji su im darovali 35 hektara kod grada Marina Gorka, i tu su i počeli graditi taj ekotehnopark. Međutim, investicijski nisu, našli su nekoliko novih investitora i velikih investitora, ali to naravno za ovako velik projekat nije bilo dovoljno. I tada su odlučili osnovati jedan holding, otvorili su kompaniju, prvo u Engleskoj, međutim, E, Englezi su ih pitali e, kolika je vrijednost vaše tvrtke. Pa oni su rekli ne znamo koliko i morali su napraviti jednu reviziju i zato to su platili dosta masno. I kada je ta revizorska tvrtka e, otkrila e, napravila taj financijski plan i koliko sve vrijedi to se ispostavilo da vrijedi nekih 60, 70, ne znam koliko milijardi engleskih funti i u startu su morali platiti 2 milijuna funti da bi mogli uopće pokrenuti posao. I onda odmah su i zatvorili kompaniju, ali da bi mogli poslovati u čitavom svijetu, zato im je engleska bila izuzetno interesantna tada su otvorili na britanskim djevičanskim otocima uz vrlo jednostavno znači svi zakoni vrijede engleski zakoni i sada tvrtka djeluje od tamo. Međutim, sav posao se radi znači, u Bjelorusiji i u Rusiji i tamo se i grade i naravno sada Slovačka sudjeluje u tvornici dijelova za Unibuseve tako da uglavnom tu Rusija, Bjelorusija i Europa, nadamo se uskoro i mađarska i kozna zna i Hrvatska, jel? E, tako da mi to sve možemo uživo vidjeti kako kompanija napreduje i oni su 2014. u tom holdingu izdali 60 milijardi i nešto par miliona dionica nominalne vrijednosti 1 dolar, i počeli su prodavati i dogovorili su suradnju sa tri brokerske kuće. Međutim, brokerske kuće nisu ništa napravile. Oni su uzimali 30%, međutim, gotovo ništa nisu prodale. I tada su dogovorili sa jednom ekipom iz Slovačke i Češke. Oni su im predložili to su ljudi iz mrežnog marketinga predložili su im da se naprave marketing plan. To je bilo tek prošle godine i da počnu raditi sa crown investingom, znači da ove dionice podijelimo malim ljudima. Tada veliki investitori u takav posao nisu ni ulazili. To su bile investicije od par stotina koje je imao tisuću dolara investirao, taj je bio veliki investitor. Jel? I podijelili su posao u 15 faza, na taj način da u prvoj fazi su dali najveći diskont, negdje oko 1500, a u posljednoj 15. fazi će diskont biti najmanji do 20. Znači za jedan dolar mogli ste e, 2014 kupiti 1500 dionica, a u ove godine, do kraja godine, ćete moći najviše 20 dionica kupiti. Kada se postignu, ostvare 15. faza, tada će kompanija završiti sa prodajom u 15. fazi dionica i e, nakon toga će morati izaći van na svjetsku burzu i to je već sve pripremljeno. Na burzi će nominalna vrijednost jedne dionice vrijediti 1 dolar. Evo tako, mi smo danas u devetoj fazi i nalazimo se, znači nismo više u sredini jer smo prešli u niskorizičnu investiciju prelaskom iz osme u devetu fazu. I ova faza će trajati još nekih dva mjeseca. U šestom mjesecu se pretpostavlja da će ići u desetu fazu. Ako ne dođe neki veliki investitor kao što je to bilo u osmoj fazi, pa su mjesec dana dobili, ušli u devetu fazu prije. Nakon predstavljanja prvoga sedmog u Minsku, kada se pozivaju svi investitori. Već sada je, evo, Kristijan je kupio kartu, negdje 2300 ljudi se prijavilo, tako da se očekuje do 4000 ljudi, prvoga sedmog. nakon toga se očekuje da će puno više dionica prodati i zatvarat će faze puno brže, možda mjesec, dva, jedna faza. Sada u devetoj fazi vi možete kupiti dionice za u vrijednosti 1 naprema 100 do 1 naprema 200. Znači za 1 dolar prosječno između 100 i 200 dionica možete dobiti i to iz sada još izgleda veoma, veoma nevjerojatno jer kako ću za 1 dolar za godinu dvije imati 100 dolara, jel? Ja uvijek kažem takim ljudima, nema nikakvih problema, ti nemoj sada investirati, nemoj ni za 100 dolara, ti sačekaj tamo negdje 14. 15. fazu ili sačekaj na burzi pa ćeš kupiti za 1 dolar a možda ode na burzi vrijednosti na 2, na 5, na 10, 15 dolara pa ćeš opet imati zaradu. Dakle, onaj koji je vjerovao papiru i junickom i prvim probama prije 3 godine taj je za 1 dolar dobio 1500 dionica. Mi koji sada već vidimo nešto, dobijam između 100 i 200, a oni koji će sačekati da se počnu e, e, vozati Indijci, e, Turci, e, Bjelorusi, Filipinci, oni će platiti malo više za dionicu. Znači, to je, to je samo e, sva mudrost o, u Skywayu. Evo, napravio sam jedan čisto uvod da dobijete jednu jasniju sliku, Zašto i zašto ću vam predstaviti. Jer često kada predstavljam tehnologiju, ljudima nije jasno zašto sada kako, kako sve to pa. Evo da znate zašto smo tu. Znači, imamo mogućnost kupiti dionice. Ono što je još bitno za mrežu. To kasnije isto ovaj i kažem je da besplatna registracije za sve svako može postati investitor, osim e, državljana SAD i Kanade, ako nemaju dvojno državljanstvo. Znači njima jedno nije dopušteno, a svi ostali mogu. Znači besplatna registracija i nemate obaveza. Znači da bi dobili bonus ili nešto, vi ne morate svaki mjesec kupiti nešto. Vaša je slobodna volja. Koliko ćete investirati, da li ćete mjesečno, da li ćete jedan paket uzeti sebi. Već od 15 dolara možete investirati, do 150 tisuća, a možete i više paketa. Evo da krenemo na sadašnjost. Gospodin Anatolij Eduardović Junicki je začetnik ove kompanije Skyway. On je poznati ruski znanstvenik, inovator i vodeći glavni je konstruktor u skyway -u. Inače ima jako mnogo znanstvenih radova, vlasnik više od 140 patenata. O njemu možete sve dobro pročitati i na internetu, tako da nećemo ovdje duljeti. On je prvi čovjek Skyway grupacije, sudjeluje u pregovorima sa raznim delegacijama. Od 11. mjeseca te pregovore rade uglavnom u Ekotehnoparku, ali evo, vidjeli smo, u Indiju je putovao, tako da je tamo potpisao prvi, to povijesni ugovor, odnosno odmah tri ciljana projekta, tri ugovora. On se trudi da Skyway postigne što veću vrijednost, a to će postići prodajom što više ciljanih projekata. Dakle, Imaju tehnologiju, imaju sve ono što je potrebno za prijevoz u ovih 40 godina rada, jako mnogo rada, i jako mnogo investicija. I njima je sada cilj prodati što više takvih i to u samom startu onim zemljama gdje će to ljudi koristiti. Znači, ne gdje će je dnevno proći ne znam, 500 ljudi nego milion ljudi da dnevno koristi ova vozila. <clears throat> Zato se i krenilo u Indiji, pa će sada Turska, Emirati, Filipini i tako ja. dalje. Zašto je Skyway potreban državama i zemljama? Zato što je u pola cijene moguće izgraditi u odnosu na klasičnu brzu modernu željeznicu. E, za održavanje je potrebno isto pola sredstava, tako da su investitori motivirani jer je brzi povrat uloženog. 4 do 5 puta je brži način prijevoz nego klasična željeznica. Maksimalna brzina je trenutno ograničena na 500 km, za koju godinu očekujemo i do 800 km na sat. Potpuno neovisano vremenu, možemo koristiti čitave godine, i pogodan za sve ekstremne uvjete. Znači, gdje god se može u najvećim pustinjama, u Sibiru, gdje je najhladnije, gdje bude minus 50, nisu prepreke, ni planine, ni uvale, ni kanjoni, rijeka, znači sve. Danas sam pročitao ponovo potvrdu da će se pokretati isključivo sa obnovljivim izvorima energije, znači oni ne planiraju ni jedan jedini kilogram fosilnog goriva potrošiti ili litru benzina, dizela, ništa. To je bilo u prvom planu, međutim sada to odustali su od toga. Sve vjetroelektrane i solarne elektrane koje će biti montirane će koristiti za pokretanje s tim da će višak od nekih 60-70% energije moći davati lokalnom stanovništvu i to će, to će biti nešto stvarno revolucionarno. Potpuno, znači, ekološki i tihi su uh, Unibus ili uh, Unispeed, najveći, uh, najveće vozilo, najbrže vozilo će koristiti, uh, će davati 60 do 65 decibela. I ono što je jako važno, potpuno siguran prijevoz, znači ne može pasti kao avion neće se sudarati zato što jedna traka ide u jednom pravcu a druga traka u drugom pravcu u suprotnom tako da je e, veoma siguran vrlo malo prostora znači ne mora se e, uzimati poljoprivredna površina kroz šume samo se postave stupovi i e, vozilo je spremno za upotrebu vrlo je siguran za ljude, životinje, posebno Australija je zato zainteresirana, zato što oni imaju problema sa tim klokanima. Ako se to stavi na visinu od 10-15 metara, nijedan klokan ne može skočiti na tu visinu. Imamo četiri vrste prijevoza koje su sada na raspolaganju. Znači u gradskom prometu imamo dvije vrste, Unibus i Unibike. Unibike smo vidjeli da su već testirali u Ekotehnoparku, a jučer je počela testiranje Unibusa sa 14 mjesta. Inače ćemo prvog sedmog moći vidjeti sa 7 i sa 14 I e, rekli su da će nam otkriti tajne do prvog sedmog, koje, koja vozila ćemo moći i sami testirati. Inače, gradski prijevoz je do brzine 150 km na sat i do 168 osoba jer se unibusevi mogu povezati. Unibus zamjenjuje razne, razna kombi vozila, tramvaje, trolejbuse, gradske autobuse, šinobuse, znači to sve mijenja. Unibike Unibike je prijevoz jedne dvije ili tri osobe sad su postavili isto znači ima i klima uređaj u sebi zatim potpuno znači ima jedan specijalni tablet kompjuter gdje može pratiti puno toga možete se ne znam igrati i surfati na internetu ali ja vjerujem da pogotovo u početku će ljudi više voljeti gledati malo van, jer će biti na visini od 3,5 do 15 metara. <clears throat> Unicar ili teretni program za prijevoz svih vrsta materijala, 16 izvedenica je spremno za proizvodnju, brzine 120 km na sat, znači kamioni ne mogu tom brzinom putovati, i razdaljena neograničena do 10.000 km i Unispeed kojega još nažalost nećemo vidjeti ovaj put treba malo e, ostaviti iznenađenja i za kasnije posjete u Minsk to su brzine 500 km na sat i kapacitet do 500 osoba po jednom vozilu isto tako razdaljina do 10.000 km evo sada ste vidjeli e, malo slika što to mi kupujemo dionice. Znači kupujemo dionica Skyway Holdinga koji upravlja sa svim tim vozilima u čitavom svijetu i možete ih, moći ćete ih uskoro vidjeti, znači bilo gdje putovali jer će sve više država, sve više investitora kupovati ovu tehnologiju i graditi ovakve ovaj, ovakva vozila i, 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 šine. Jedna od njihovih izvedenica, odnosno kotač, to je njihov patent. Koj, svi kotači su elektromotori, na taj način gube jako, mnogo, jako malo energije na trenje i na prijenos. Imaju ovaj sigurnosni, radi držanja sigurnosti i e, stabilnosti, taj e, kotačić sa strane. E, te kotače smo mogli vidjeti u Berlinu kada smo bili na svjetskom inotransajmu. Zatim, kratko samo, ovako izgleda željeznica, pruga. Ima čeličnu glavu, unutri specijalna e, mješavina betona i gume. I imamo zatezače i čelične sajle koje održavaju čvrstinu i stabilnost. Inače, rekli su nam da će rok trajanja biti između 5. evo ja sam se vratio da li me sada čujete da li me čujete da dobro izgleda da me je internet izbacio nema veze evo idemo dalje e, dakle govorio sam o e, ovoj specijalnoj huršini zašto se zove hur pa oni ove čelične sajle e, nazivaju takozvani hur tehnologijom iz tog razloga, znači one drže stabilnost i čvrstinu i rekao sam da je rok trajanja između 50 i 100 godina će biti. Kako to izgleda zapravo? Pa evo, vidite znači Uni speed, znači vozilo koje se može kretati brzinom do 500 km, Uni Track, znači to su ovi transportni i Unibusevi busevi po 14 km povezana u cijelinu tako da mogu do 168 putnika prevoziti odjednom. Kad pogledamo malo ove slike, Unibike dolje desno je prava slika u Minsku, dakle ovo nije montaža i prvog sednog ćemo imati sve više i više tako pravih slika. Ali jedna takva pruga izgleda prekrasno, znači ne zagađuje okoliš, ne smeta drugim vozilima, ne smeta plovilima, znači gradskom prijevozu, biciklima, pješacima, životinjama, nikome i sasvim lijepo se možete voziti. Skyway se može sa prugom povezati sa bilo kojom proizvodnjom bilo kojim rudnikom u svijetu povezati ne znam brodove skladišta jednog do drugog skladišta ne znam evo tursku povezati sa njemačkom možete misliti koliko je to roba koje treba prevoziti i bit će vrlo vrlo jeftin prijevoz puno jeftiniji nego klasična željeznica junitski linijarni gradovi to je isto jedan od ponuda koje Skyway će davati to znači da će gradovi odnosno zgrade moći će se graditi na malim otocima koja nemaju pristup nemaju luke nezgodno je sa čamcem znači bit će povezana sa drugim otocima ili sa kopnom i na taj način znači, će se ljudi moći prevoziti. Ovako izgleda jedna stanica gdje se mogu kombinirati gradski prijevoz i unibus koji recimo putuje ne znam, iz Londona za aj nećemo sada englesku iz Madrida za Minhen ili za Berlin. Ili za Zagreb ili Beograd, jel? Evo, ovo je moja ideja za Osijek, za Kopački rit. Zatim ono što sam spominjao, Skyway će povezivati brodove gdje se ne može sagraditi luka ili je preplitka voda do obale pa se mora otići dublje ili je preskupo. Znači, jedna takva luka se može za nekoliko mjeseci sagraditi i povezati, ne znam, jedan rudnik u unutrašnjosti, recimo, tog otoka. Evo vidite kako gradski prijevoz, automobili, kolika je gužva, svi vi koji vozite svakodnevno po špici, znate što je to, znači ova vrsta prijevoza. Osim što je sigurna, brza, učinkovita, možete se samo nasmiješiti i reći evo, to je bila prošlost. I stići, ne znam, za 5, 10, 15 minuta do kuće, a do tada ste se vozili možda sat ili dva. Isto tako vidite, može se graditi na morskom dnu, rijekama, povezivati, znači bez problema. Skyway je odlučio da se predstavi javnosti i to je bilo u sedmoj fazi u Berlinu 20. do 23.9. Inotrans svake dvije godine se održava i okuplja nekoliko stotina izlagača. U ovom slučaju je bilo, ako se dobro sjećam, iz 120 zemalja. Između ostalog je bio Skyway i oni su bili jedina e, tvrtka koja je ponudila potpuno nešto inovativno sa pravim vozilima. Dakle, jedini na svjetskom sajmu. Prvi puta su došli i odmah su ponudili apsolutno sve. Tako da su e, vlastici kompanije kao što su Siemens došli po dva sata razgovarali da vide što je to kako, neki sa nevjericom, neki sa znatiželjom, ali kao što faze odmiću, tako i ljudi dobivaju sve više samopouzdanja i sve više novih informacija i sve se više vjeruje u Skyway. Gospodin Rod Hook, on je bio odgovoran za odjel za planiranje prometa i infrastrukture južne Australije i tamo je upravljao sa 3.500 ljudi. Sada je glavni pregovarač između Skyway-a i Australije. Njegov doprinos je jako veliki za Skyway jer se preko njega dogovaraju ogromni ogromni projekti koji su sada Uh, već neki evo čuli smo uh, i projektirani a neki će se i uskoro uh, raditi projekti i realizacije. Sky, uh, Skyway u Australiji će izgraditi jednu jako jako uh, veliku uh, uh, veliku infrastrukturu, zato što Australija ima staru tehnologiju oko 100 godina i ništa značajno u željeznicu nije investirala. Na taj način je dogovoreno da se u prvom planu, u prvom krugu, izgrade dionice u vrijednosti od 57 milijardi australijskih dolara, a kasnije će se graditi još tako da se dostigne oko 40.000 km. I ono što sam spominjao, Flinders Univerzitet, gotov je projekt i tamo se rješavaju papiri da se počnu graditi. Roadhook sa gospodinom Junickim već je tri ili, on je bio više puta, ali sa delegacijom tri put su bili u Minsku u ekotehnoparku. Skyway je napravio jedan sajam u Minsku to je bio jedan lokalni sajam ali opet je bilo interesantno iz razloga što je predstavnik Japana ministar vanjskih poslova bio na tom sajmu i dao je intervju i njemu je osobno gospodin Junitski to predstavio kasnije je Japan poslao svoju delegaciju u Minsk tako da izvidi teren, da snime situaciju. 33. je Skyve je bio na sajmu u Džakarti, u Indoneziji. Prošlo je uspješno, bilo je nekoliko dana, tamo nisu nosili ova vozila, predaleko i preskupo bilo, još se ne mogu razbacivati sa novcima. Nakon Indonezije, sajam će biti u Indiji i to će biti sada uskoro. Tako da posjećuju sve te svjetske sajmove, pogotovo sada se baziraju više na Aziju iz razloga što su to mnogoljudne zemlje gdje žive milijuni, milijarde, jel? znamo da Indija ima više od milijardu ljudi i tamo se žele sve više predstavljati jer Indija ima dosta, dosta velikih problema sa prijevozom. Vidjeli ste one slike, tako da je mi to interesantno. Jedna nova informacija, evo prije desetak dana, u Minsku su predstavnici vlasti za grad Mogilev. Inače, treći po veličini naručili su izradu projektne dokumentacije i nadzor, to su odmah i platili, znači gradsku mrežu žele napraviti. Inače, za grad Mogilev se može reći da je pod nadzorom unesco i jedan od najčišćih i najljepših gradova u svijetu konkurira i čistoćom i žele tu održati tu tradiciju, znači ekologiju. Isto kao što i Beč do 2025. 27. Želi iz užeg središta grada izbaciti sva motorna vozila i uvesti električne vozila i sada u četvrtom mjesecu čini mi se za samog predsjednika Austrije priprema se jedna velika prezentacija u Minsku gdje će osobno doći delegacija e, sa, e, sa Austrijskim ministrom prometa i predsjednik i njima će predstaviti jedan plan kako sa skyway da se to ostvari. Isto tako i Turci već su razgalamili u svim novinama, žele sagraditi jedan veliki ski centar u okolici jednog velikog grada. Čuli ste te vijesti koje je pratio. Tamo žele investirati oko 100 milijardi dolara, eura, pardon, i žele tamo povezati taj ski centar sa gradom sa juni busovima i juni bajkovima. To su već kažem, u nekoliko novina istavili, tako da im je to interesantno. E, imaju novaca i žele imati najveći skijaški centar. Evo interesantno u Turskoj, ali gdje idemo na ljetovanje, oni žele sagraditi takav centar. E, Skyway je u svoj plan uvrstio izgradnju poligona pod nazivom Eko tehnopark pored grada Marina Gorka u Bjelorusiji. To je oko 50 km od Minska. Rekli smo da je vlada Bjelorusije izašla u susred, dala im je 35 hektara, tako da su prošle godine započeli gradnju. I prije 2-3 mjeseca su dobili građevinsku dozvolu za još 16 km produžetak za brzu prugu gdje će se nakon 7 mjeseca početi i izgradnja za Unispeed i testiranja do 500 km na sat. 29.11. su otvorili Park, ali samo djelomično, gdje je prva vožnja sa Unibajkom bila. Od tada je bilo na desetina raznih delegacija iz tog svijeta Danas preko 120 delegacija već razgovara od 9. mjeseca prošle godine od Berlina do sada znači 120 delegacija su primili i 1. 7. što smo spominjali, 3 do 4.000 ljudi će posjetiti ovaj Ecotekno park. Tamo ćemo moći vidjeti uživo pet vrsta transportnih jedinica u pravoj, znači, realnoj vožnji. Evo, jedan Unibike U4 621. Sada već jučer su došle vijesti, to nismo još ni objavili. Znači, novi Unibike. Ovo je bilo testiranje ovih dana, mislim baš jučer da je ovaj snimak napravljen. Znači, Unibike su testirali i testirali su Unibus sa 14 mjesta. Dakle, to je jučer snimljeno u Ekotehnoparku. Indijici su u grad Ranči u saveznoj državi Jar Hand, potpisali su tri ciljena projekta vrijednosti, negdje piše 890 tisuća, negdje piše 900 tisuća dolara, ali je bitno za indice da će za izgradnju te dionice zaposliti oko tisuću ljudi. I to namiravaju završiti ova tri projekta do 2020. godine. I oni su razgalamili u nekoliko novina, sad kad se bude, inače, taj, taj dio, taj, ta država u Indiji je jedna od najbolje ekonomski razvijenih država u Indiji i tamo je najviše potrebno. Znači, oni su uzeli 125 km speed, znači najveće brzine, i uzeli su i transport za e, roba i gradski prijevoz. Znači tri vrste su potpisali. Osobno gospodin Junicki je bio tamo kada je potpisan taj ugovor. Možete na videu na YouTube i vidjeti kako su potpisali to na indijski način. Inače, e, dogovoreno sa indicima, to financiraju isključivo veliki indijski investitori, znači ništa vlada Indije, i e, dogovoreno je još na stotine takvih malih projekta vrijednosti od oko milijun dolara. Znači, još će biti puno. Inače, e, ministar, transporta i autocesta, to je ovaj momak, je ovaj Brko, bili su u Minsku, tako da ih je osobno Junitski ugostio i gospodin Viktor Baburin koji je desna ruka Junitskog. To je baš bio jedan doručak. Evo, ova prezentacija će se još e, dorađivati. Ovdje još nije upisano da su Ujedinjenih Arabskih Emirata za 2,5 milijarde e, na, e, su naručili. Sad ja gledam, ovo je, e, sam pogriješio, nije 900 dolara, nego 900 milijuna dolara. Samo još tri nule ću ovdje dodati pa ćemo to ispraviti. Evo, nisam htio uveličavati, pa je postalo premalo To bi bilo pre, pre ovaj, mali projekat. Ali ono je istina da će od milijun dolara mali projekti biti za neke manje dionice na stotine takvih projekata. Gospodin Sibirjakov je to rekao na zadnjem webinaru, čini mi se. Još imamo manje od 15 minuta. Pa ćemo pokazati samo pakete. Mi za sada u ovoj devetoj fazi možemo kupovati pakete i na rate. Navodno od desete faze više to neće biti moguće, pa će se moći samo pojedinačno kupovati znači, gotovi paketi dionica. imamo dva akcijska paketa koja će vrijediti još oko 40 dana i to E, takva akcija da kad kupite taj paket u vaše čast što ste investirali u Skyway će zasaditi za vrijednosti od 1000 dolara, to se dva put mjesečno plaća po 500, dobit ćete jednu vočku, jednu jabuku ili krušku i bit će vaš natpis da ste e, vi investitor u ekotehnoparku. One osobe koje će uzeti ovaj drugi paket, 2 put po 300 dolara, dobit će jedan grm borovnice. Evo, to je možda ovako jednostavnije. Znači, 2 put po 300 dolara, diskont je još uvijek dobar, 110 možete dva put mjesečno platiti 300, dobit ćete 66.000 dionice. Ako oba dvije rate platite odjednom, imate još 21.000 bonusa, znači 87.000 dionica. Koje će na burzi vrijediti startna cijena 1 dolar? Znači grm borovnice i ovdje smo rekli jednu vočku, jabuku, krušnju, dunju ili možda nešto trećem. Možda dobijete smoku, koja je odlično uspjeva u Bjelorusiji. Četiri najpopularnija paketa, koja ćemo moći još gledati peti, šesti mjesec, znači još nekih dva mjeseca. Start plus, 25.000 dionica, dobijete baznih 21.250, ali pošto prve dvije rate idu odjednom, znači to je na 9 mjeseci, prvi mjesec 50 i 8 mjeseci po 25 dolara, na kraju imate 25.000 dionica. To je paket vrijedan 250 dolara. Senior paket je vrijedan samo 150 dolara više, dakle 400, i podilje na 7 mjeseci, prvi mjesec platite 100 i još 6 mjeseci po 50 dolara. 42 tisuća dionica. Steady paket ide 100 dolara mjesečno na 9 mjeseci. Prvi mjesec 200 i 8 mjeseci po 100 gdje dobijate 135 tisuća dionica. I Business Plus paket najpopularniji kod nas 270 tisuća dionica. U prvom mjesecu je potrebno platiti 400 i onda još 7 mjeseci po dolara. Taj paket je 1800 dolara. I se te pakete imate na mjesečnoj bazi gdje ne morate prvu ratu platiti dvostruko, znači 10 mjeseci po 25, 8 mjeseci po 50, 10 mjeseci, 12 mjeseci po 100 dolara, 10 mjeseci po 100 dolara i 9 mjeseci po 200 Ovdje bonus dobivate tada ako platite prvu ratu i dovedete dva nova investitora koji će kupiti jedan od ovih paketa. Imamo Inotrans paket. Za jednokratnih 1000 dolara dobijete 115.000 dionica i dobijete ovaj jedan novčić. Dakle, svi vi koji ste kupili taj Inotrans paket, ja vam mogu podići u Minsku ako ne idete s nama. Tako da trebam samo kopirati vaš osobni dokument i to ponijeti sa sobom i onda će mi dati pa vam mogu donijeti. Ako drugi puta kupite, dobijete 150.000 dionica, a treći put dobijete 200.000 dionica. Znači još ne puna dva mjeseca vrijediti paketi. Ako imate malu djecu koja su maloljetna, znači manje od 18, tada možete njima kupiti 65 dolara mjesečno, dobija se 64.350 dionica. Ovaj ekstra bonus od 20.000 dionica imate ako platite prve dvije rate u roku 24 sata, ako platite sve zajedno, onda dobijete još 3400 dionica, znači 87750 dionica. <coughs> Studentski paket, mjesečno 150 dolara, 155250 dionica. Ako platite prve dvije rate u roku 24 sata, dobijete još 55000, a ako platite sve rate, onda dobijete 5750 dionica više, znači 216.000 dionica. E, znači, samo na maloljetne osobe mi to ne možemo za sebe kupovati. Imamo Business start paket, 2 mjeseca po 300 dolara, 66.000 dionica. Ako platite ove dvije rate, dobijete 87.000 dionica. Mjesečno 500 dolara, 10 mjeseci, diskon 135, 675 dionica. Mjesečno 1000 dolara, tko si može priuštiti, 1.700.000 dionica na 10 mjeseci, diskon 170. I ako imate 2.500 dolara mjesečno, svi ti paketi se mogu platiti odjednom, znači ne mora se mjesečno, 10 mjeseci 4,5 milijuna dionica. Ovdje je diskont, vidite, 180. 5000 dolara mjesečno na 10 mjeseci, diskont 190. Imaćete 9,5 milijuna dionica. Ako plaćate odjednom preko bankovnog računa, prosječno iz EU je jedne novac drugi dan, za 10.000 dolara dobit ćete 1.800.000 dionica i jedno zasađeno drvo. Za 4.750.000 dionica potrebno uplatiti jednokratno 25.000 dolara, a za 50.000 dolara dobijate okruglo 10 milijuna dionica. E, svaki put kad platite e, jedan paket u cijelosti ili zadnju ratu, Dobit ćete i certifikat od Skyway Capitala, a nakon toga od e, kada uđe novac u holding dobijete od e, holdinga e, certifikat i naravno ugovora. Ja. Ovo je tabela gdje možete odpočeti od 15 dolara pa jednokratno 30 60 130 skroz do 150.000 dolara. Ovo je diskont, 25, 30, 40, a ovo su brojevi dionica. Znači za 30 dolara dobit ćete 900 dionica, za 550 dolara imate 55.000 dionica, ako imate 150.000 dolara dobit ćete 33 milijuna dionica. Evo ovo nisam maknio, Znači svi oni koji su do 16.4. uplatili ratu, ipak je informacija bila do 16.4. Njihovo ime će biti u muzeju. A evo, par sličica iz Indije. Znači ljudi se vole voziti, zato Skyway će tamo sa oduševljenjem biti primljen. Tako da se mogu puno sigurnije voziti puno ovaj brže Evo ga. To bi bilo što se tiče ovoga webinara. Ovaj tjedan ćemo napraviti u Osijeku, najvjerojatnije četvrtak. Ako slučajno ne budemo dobili salu, možda petak, to ćemo javiti. I rekli smo, dakle, volio, volio bi jedan seminar napraviti u Zagrebu i jedan u Novom Sadu. To ćemo dogovoriti sa tamošnjim ljudima. E, nema veze koliko vas bude, 5, 10, 20, 50, sve jedno je. Ćemo. Evo, hvala vam na pozornosti, e, nadam se da vam se svidjela nova prezentacija, ova prezentacija će biti predstavljena i u ministarstvu u Hrvatskoj uskoro, tako da e, još ćemo malo je doraditi, e, zahvaljujem još jednom svima koji ste bili, želim vam puno uspjeha i do slušanja i doviđenja svima.